Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. U emisiji Županijska kronika. Evo što donosimo. Prva beba u 2022. godini rođena je u splitskom rodilištu. Župan Blaženko Boban, pročelnik kabineta župana Davor Pavić te splitski gradonačelnik Ivica Puljak u novogodišnje noći obišli su dežurne službe. Raste broj novozaraženih, što je i očekivano nakon novogodišnjih okupljanja. Veliko je to opterećenje i za djelatnike Nastavnog zavoda za javno zdravstvo u Splitu. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban posjetio je prvu bebu rođenu u splitskom rodilištu. Iako tradicionalan pozdrav prvorođenoj bebi zbog pandemije ni ove godine nije bio moguć, pred ginekologijom KBC-a Firule čestitke su osim župana uputili i dr. Marko Mimica, te ravnatelj bolnice dr. Julije Meštrović. Razgovarajući sa ravnateljem jutros ovdje, uistinu sam sretan. Naime, u ovom ovdje najvećem rodilištu u Hrvatskoj, sa najviše poroda u Hrvatskoj, se u 21. godini rodilo gotovo 200 djece više nego u godini prije toga. Poštovani ravnatelju, veseli me ta informacija od vas jutros. Mami, Brački, želimo uistinu svaku sreću. Želimo da njena curica uživa u blagostanju, ali da isto tako generacijski ima jako puno svojih vršnjaka i da njen razred i razredi mnogih ne ostaju opustošeni, nego da se ima s kim igrati, učiti, živjeti i razvijati i sebe i okruženje u kojem živi. Rodila se djevojčica prirodnim putem, majci je to četvrto dijete. Rodilo se u prvoj minuti nove godine, znači prirodno, sve je proteklo u najboljem mogućem redu, majka je sa Brača. Evo ga, najprije želim sve najbolje u novom godini svima nama, vama, osobito svim našim sugrađanima, sugrađankama, rodiljama, trudnicama, majkama, djeci koja se rađaju u našoj bolnici. Možemo biti ponosni da imamo ovako dobru ginekologiju, vrhunske stručnjake i da se djeca rađaju u sigurnosti, u najboljim mogućim uvjetima, kao što se rodilo evo i ovo prvo dijete, djevojčica koju možemo poželjeti svu sreću i njezine obitelji. Ponavljam svim trudnicama, roditeljima i našim sugrađankama kojima je potrebna ova naša klinika, kako ćemo nastaviti raditi kao što smo radili do sada, a to je najbolje moguće. Za kraj istaknuo ravnatelj Julije Meštrović. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban tradicionalno je u novogodišnjoj noći obišao dežurne službe, dispačerski centar vodovoda i kanalizacije, javnu vatrogasnu postrojbu Split, područni ured civilne zaštite Split, županijski centar 112, respiratorno-intenzivistički centar KBC-a Split, zavod za hitnu medicinu Splitsko-dalmatinske županije te operativno-komunikacijski centar policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Da, u sklopu posjeta interventnim službama ja i gradonačelnik večeras smo u fokus svojih posjeta među ostalima stavili ovaj ovdje COVID odjel, odnosno interventnu službu prijemnu na COVID prijemu. Hvala od srca svima onima koji večeras ovdje dežuraju za nas. Nažalost, vrlo često i zbog naše neopreznosti, vrlo često i zbog naše neozbiljnosti. Ti ljudi već skoro 2 godine nisu imali ni Uskrsa, ni Božića, ni nedjelje. Nisu bili sa svojim obiteljima.
pa kad jesu nešto vremena doma, uvijek su strepili od poziva hitnog, treba doći. Ako građanima ova slika ovdje večeras nije jasna, onda uistinu ne znam što će nas dozvati pameti, rekli bi naši stari ljudi. Trebamo poštivati te mjere koje su nametnute, koje su tu s nama mjere, kako bi uistinu ovim ljudima osigurali barem mirniju noć dočekajući 2022. godinu. Nova godina ili bilo koji drugi dan nema nikakve razlike. Mi pacijentima moramo pomoći. Zahvalan sam svim našim djelatnicima na svemu što su radili zadnje evo skoro dvije godine. I hvala županu i gradonačelniku za ovaj posjet. To je ohrabrenje za sve nas, podrška, znak pažnje i poštovanja svima nama. Hvala lijepo. Voditeljica službe za epidemiologiju Splitskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo, doktorica Dijana Nonković, održala je konferenciju za medije na temu porasta broja novooboljelih u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Danas je pozitivno čak 50% svih testiranih, istaknula je Nonković. Pretpostavljamo da će između 1300 i 1400 novooboljenih biti, nažalost, to je preko 50% svih testiranih. Uvedena je i treća smjena, odnosno noćna, na mikrobiologiji, no veliki je problem nedostatak kadra. Uveli smo i treću smjenu, noćnu smjenu na mikrobiologiji. Ono što je problem je nedostatak kadra, kao što i cijela Hrvatska i cijeli svijet zapravo za stručnim, educiranim kadrom vapi, tako i evo i mi ovdje na Zavodu za javno zdravstvo, ali radimo preko našeg maksimuma i mislim da više od 2500 ljudi dnevno se uistinu ne može testirati jer se uzorci ne mogu obraditi. U idućim danima očekujemo još veći porast. Naravno da očekujemo, sad opet ona fantastična rečenica, iduća dva tjedna, ali tako će i biti. Svaki dan mi bilježimo sve veći interes za testiranje, a to nam je najbolji pokazatelj da imamo sve više ljudi koji imaju simptome i koji bi željeli dokazati da li su COVID pozitivni. Kroz narednih desetak dana ne očekujemo nikakvo smanjenje broja slučajeva, nego očekujemo još i porast. Za sada imamo dosta suspektnih slučajeva na Omikron i po kliničkoj slici koja prati Omikron varijantu, ističe Nonković. Omikron je stigao u našu županiju, mi smo ga potvrdili među prvima u Hrvatskoj, to su se bili importirani slučajevi, ljudi koji su bili u Africi, u zemljama gdje se Omikron i pojavio, a za sada imamo dosta suspektnih slučajeva na Omikron i po kliničkoj slici koja prati Omikron varijantu. Mi pretpostavljamo, a i sama ova eksplozija, doslovno preko noći, ovoliki porast slučajeva da se radi o široko cirkulacije Omikron varijante u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Uglavnom su nam to mlađi ljudi, s tim da nam se sad posljednjih nekoliko dana preljeva i na radnu populaciju, znači do nekih stanovnici do nekih 55-57 godina života. S obzirom na povećani interes za testiranjem, preporuka je da osobe s blažim simptomima ostanu doma. Testiranje nije zbog toga da bi netko dobio COVID potvrdu, nego je testiranje zbog epidemiološke situacije da sačuvamo naš zdravstveni sustav, da smanjimo preopterećenje liječnika koji rade s onim najugroženijima među nama. Znači, testiranje je predviđeno za one koji imaju ozbiljne simptome, svi oni koji su malo šmrkavi, kvazi prehlađeni, neka ostanu kod svoje kuće. Nonković se osvrnula i na pooštravanje postojećih mjera, ističući da je svaka mjera izvrsna ukoliko je se pridržavamo. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!